Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Astroanaliza za 31. 2023. Astrologi Jovana Milikić. Mjesec mjeseci u trećoj dekadi strilca, odakle ove noći gradi trigon sa retrovenerom u lavu, pa nas mnogo toga vraća u prošla vremena, situacije i događaje. obilazimo mjesta koja nas posjećaju na periode, vremena, ljude, šta tražimo. Očigledno neki dijelić onoga tada koji bi nam uljepšao ovo ovdje i neka nas. Pustimo, obiđimo ta mjesta, proživimo ponovo tu energiju u kojoj smo jednom uživali i osjetimo kako ovo ovdje na trem postaje prihvatljivije, ljepše, a onda se potrudimo da ovo danas ima svoje mjesto u nekim budućim sjećanjima, kao nešto osjećaje vrijedno. Možda će neko sada reći da previše filozofiram, ali mjesec u strilcu i služi da se osvrnemo na sobstvenu filozofiju života, stvarnosti i pokušamo je učiniti ljepšom da li razmišljate o putovanju o odmoru možda se već iskoristili isti pa bi na još jedan bilo kako bilo do 3.9. i venerinog ponovnog prelaska u direktan hod preporuka je da se uživa na destinacijama koje smo već posjećivali i na kojima nam je bilo svečano zabavno i ugodno prisjetimo se koja država, grad, plaža nas je oborila s nogu. E tamo nam je ovoga ljeta do 3.9. zagarantovan idealan odmor i opet mjesec u strijelcu. Ko o čemu? Ono odmoru za dušu i sve ostalo. Mjesečni dispozitor je Jupiter u Biku, a dobra recepcija ove dvije planete nam pruža priliku da materializujemo želje. Još noćas napravimo plan po kome idemo, isplatit će se. Mjesec do izlaske iz strijelca gradi kvadrat sa Neptunom u ribama, pa neka nas ne čudi ukoliko nam ove noći san bude nemiran i sprekidan, a puđen je ranije od planiranog. Da olakšamo, pustimo neku meditacionu muziku pred spavanje ili se prepustimo molitvi, kom je šta prija naravno. Mjeseč u kvadrat sa Neptunom upućuje na oprezu saobraćaju i moguće probleme, naročito na većim raskršćima i autoputevima koji su pod simbolikom znaka strijelca u kome se trenutno nalazi tranzitni mjesec. Budimo fokusirani na put, provjerimo navigaciju. Sa kvadratom mjeseca u strijelcu i Neptuna iz riba se lako može ispromašivati za sve pare. U prije podnevnim časovima mjesec prelazi uz znak jarca u kome stavlja jasan fokus na poslovne i pozicijone ciljeve. Mjesec u Saturnovom znaku nam donosi čvrstinu koja je falila kako bismo uspješno ostvarili planove. Mjesec po ulazku jarca gradi trigon sa Merkurom u djevici, pa je to preciznost i pedantnost i uspješne saradnje, emocija i racija u svemu što radimo. Dan pogoduje poslovnim dogovorima vezanim za nekretnine kao i uslužne djelatnosti. Mjesec u Jarcu u Trigonu s Merkurom u Djevici pogoduje novim poslovnim počecima i njihovom planiranju, bez obzira šta je naredni dan. Uzmimo papir i olovku i ispišimo ono što nam je na umu da uradimo. Postavimo konkretne ciljeve i rokove. Sada je pravi čas za to, jer će se ubilježeno po svakoj stavci realizovati. Mars u Djevici je sve bliži Trigonu sa Jupiterom iz Bika, pa optimizma u poslovne manjka. Dobre su nam šanse za proširenje postojećeg ili kreiranje novih ideja. Sada započeto i dogovoreno će se kvalitetno materializovati. Na zdravstvenom planu je osjetljiv koštani sistem kao i stomak, želudac i varenje. Mnogi mogu osjećati težinu poput kamena u želucu. Ljubavnom sa mjesecom u strilcu u trigonu s retro u lavu donosi novo staro za ukraz i što šta pored. Zašto za ukras, pitate se? Zato što Venera u lavu ima za cilj da ono svoje prikaže kao vrijedan trofej. Neko iz prošlosti će nam se savršeno namjestiti za sliku kojom bi zaintrigirali mnoge. Neko će nas ponovo zainteresovati za razrješenje nedoumica od kojih nismo mogli dalje, dok će pojedinci rješavati nesuglasice i truditi se da zadrže svoje blago, kome sada shvataju punu vrijednost. Južni mjesečev čvori u vagi podvlašćuje retro Venere u lavu, da li treba da naglašavam da novo u ovom trenutku nije novo ni po čemu, već je najstarije moguće iz prethodnih života inkarnacija. Ne trebam, znam, ali svakako da ponovim da nove ljubavi u ovom trenutku predstavljaju mamac kala gumima koji nisu ni malo blistavi. No neko i to mora i neči je baš to put i kao smo mi da kažemo ni slučajno. Ipak tu smo da upozorimo, sa saznanjem se i u trenutku uživa kao da je vječnost. Sretno, astrolog Jovana Milikić, treća dimenzija. Zapratite naš kanal. Hvala vam.